Tako je, sjednica Skupštine kantona Sarajevo je prekinuta zbog neusvajanja dnevnog reda. 17 zastupnika glasalo je protiv dnevnog reda, 16 je bilo za, a jedan je bio suzdržan. Razlog zbog kojeg su ovih 17 zastupnika glasali protiv je taj što se na dnevni red nisu uvrstile dvije tačke koje se tiču izglasavanja nepovjerenja vladi kantona Sarajevo kao i imenovanju komisije za novo imenovanje. Kako je kazao predsjedavajući Skupštine Elmedin Konaković, da su se uvrstile ove dvije tačke, to bi bilo izvan pravila poslovnika, dok drugi, odnosno nova parlamentarna većina, tvrdi da je trebalo da se to danas nađe na dnevnom redu. Više o ovome poslušajmo izjavama koje smo zabilježili. Znači, ovo što on radi je klasično, naravno, kršenje poslovnika i mi nećemo učestvovati u tome. Ono što je još smješnije u ovom momentu jeste da se na bazi tog zahtjeva našeg, kojim smo mi tražili da se to danas, on zakazuje sjednicu 18. A u našem zahtjevu stoji da mi tražimo dopunu dnevnog reda 17. Sad ja zaista ne znam na bazi kog zahtjeva su oni zakazali sjednicu 16. Ti jednog trenutka nismo razmišljali da osporimo ili uskratimo podršku za ono što me vi podsjećate da smo mi sudjelovali u tome, i da nismo sudjelovali, sasvim sigurno dali bi možda pozitivno mišljenje. Potpuno svjesni dalje mogućih procedura i ne znam, insistirati sad na tome šta budžet ili ne, mi bismo glasovali za taj budžet onakav kakav jeste, a uvijek postoji mogućnost rebalansa. Zašto bi mi usporavali procese u kantonu Sarajevo? Nijedan dnevni red nije dopunjen na samoj sjednici, jer to poslovnik ne dozvoljava. Članovi 72, 73, 74 precizni su, ja zato svaki put čitam ona dva, jedan onaj dopunjeni i drugi ovaj cjeloviti, i teško mi bude, moram pit vodu. Dakle, danas je SDA pokušala prekršiti poslovnik i ubrzati smjenu vlade. Drugo, argumenti kako neko nešto koči, jutro sam o tome govorio, ne da ne stoje, nego su formalizirani. Poslovnik je vrlo precizan, dakle, kolegi predlaže dnevni red, dakle, iako SDA zajedno sa svojim partnerima nije dopunila zahtjev, kolegi je ipak odlučio da 16.1. utvrdi termin sjednice na kojem će se razmatrati povjerenje vladi, i dakle sve u skladu sa procedurama u roku od 30 dana kako je poslovnikom i propisano. Dakle, dok se čeka 16. januar da se zakaže sjednica na kojoj bi se trebalo izglasati povjerenje aktuelnoj vladi kantona Sarajevo, za sutra je zakazana sjednica Kluba Bošnjaka koji će također razgovarati o nepovjerenju vladi kantona Sarajevo. Dok se prebacuje loptica ko je zapravo prekršio poslovnik o radu, jedno je sigurno da zbog neodržavanja današnje sjednice nije došlo ni do rebalansa budžeta za prethodnu godinu, ali ni usvajanja budžeta za narednu godinu, tako da će vlada kantona Sarajevo, odnosno kanton Sarajevo, u 2020. godinu zasigurno ući sa odlukom o privremenom finansiranju za naredna 3 mjeseca. U ovim trenucima zasjeda kolegi Skupštine kantona Sarajevo koji bi trebao odrediti datum hitne sjednice na kojoj će se donijeti odluka o privremenom finansiranju. Toliko za ovo javljanje.